Da bi pomoglo očuvanju radnih mjesta u hrvatskoj tekstilnoj industriji, Ministarstvo gospodarstva, rada i poduzetništva dodjeljuje potpore u vidu nepovratnih sredstava. No u regionalnom industrijskom sindikatu tvrde da tvrtka Smiv Nova iz Ivanca usprkos dotacijama otpušta radnike. Krajem prošle godine Ministarstvo gospodarstva, rada i poduzetništva dodijelilo je tekstilnoj tvrtki Smiv Nova d.o.o. iz Ivanca nepovratna sredstva za održanje konkurentnosti uz uvjet da zadrže zaposlenost. Na konferenciji za medije regionalnog industrijskog sindikata između ostalog rečeno je da to društvo više ne radi, a većina od 100-tinjak radnica otkazala je sama sebi ugovore o radu, odrekavši se time svih prava po osnovi radnog staža. Mi sumnjamo da je tvrtka Smiv Nova prevarila Ministarstvo gospodarstva. Naime, koncem prošle godine dobili su 84.000 kuna bespovratnih sredstava za održanje konkurentnosti uz uvjet da zadrže sve zaposlene. Međutim, nedugo nakon što su te novce dobili, one su sve radnice postale doma, odnosno zatvorili su proizvodnju u tvrtki Smiv Nova. Tvrtka Smiv raskinula je ugovor o zakupu poslovnih prostorija sa Smiv Novom i sklopila novi ugovor s tvrtkom Smiv Tekstil. Sve tvrtke vlasništvo su istog čovjeka, Mladena Smontara, i registrirane su na istoj adresi. Na jednoj adresi u Ivancu, Rudarska 2C, osnovane su 3 tvrtke, međusobno povezane. U sve 3 tvrtke direktor je jedna osoba, a po našem mišljenju one su osnovane zbog toga da bi se izbjegle obaveze prema radnicima, državi, dobavljačima i drugima. U sindikatu optužuju da je sve to samo pranje novca. Firma Smiv iznajmljuje poslovne prostore i strojeve za rad svojim 2 drugim firmama. To naplaćuje više od 100.000 eura godišnje i mi smatramo da nema potrebe da sami sebi iznajmljuju poslovne prostore za te novce, nego da su te novce mogli isplatiti radnicama. To bi bilo 1.000 eura za svaku radnicu godišnje više, a ovako, budući da sami sebi naplaćuju najam svojih strojeva i svojih prostora, mišljenja smo da se tamo pere novac. Tvrtka Smiv Nova d.o.o. iz Ivanca obavlja lom poslove za strane tekstilne divove, a u više navrata u njoj je zabilježeno kršenje radničkih prava, što potvrđuju i same radnice. Uvjeti su jako slabi i tako reći nema ih jer tamo jednostavno morate raditi ono što vam poslodavac ili nadređeni kaže, a uvjeti su jako slabi, nemate jednostavno nikakvih prava. Posljednji takozvani dobrovoljni otkazi kojima se radnice odriču otpremnina, prijevoza i jubilarnih nagrada te zapošljavanje u tvrtki Smiv Tekstil samo je nastavak dosadašnje prakse. Već ranije 6 radnica tužilo je Smiv Novu i dobilo sudski spor zbog uskraćivanja dijelova plaće. One koje ne žele prihvatiti nove uvjete i potpisati za novu tvrtku Smiv Tekstil ostaju bez posla. Direktor mi je ponudio ugovor na 3 mjeseca, s tim da sam u ovoj Smiv Nova imala stalni radni odnos. A kad sam rekla da bi uzela ugovor doma, da bi ga pročitala, da bi se savjetovala, rečeno mi je da ne mogu uzeti ugovor i da ne trebam više drugi dan dolaziti ako ne potpišem ugovor. One koje nisu potpisale nove ugovore s novom tvrtkom imaju nejasan status. Zaposlene su, ne rade i ne primaju plaće. Ja živim sa suprugom, moj suprug je do sad bio nezaposlen, tek od ponedjeljka je počeo raditi isto tako. Živim s mamom koja ima penziju, imam dijete jedno, pa možete se zamisliti. Pa jest da je bil minimalac i s tim minimalcem smo jedva preživjeli, a kamoli sad onda još i bez toga. U regionalnom industrijskom sindikatu osim sudskih tužbi kao pomoć radnicama najavljuju i javni poziv na bojkot kupnje proizvoda stranih robnih marki za koje se rade lom poslovi.